I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Boss & Gamesa. Danas ću vam pokazati kako skinti i promijeniti verziju u SAMP-u. Kada krenemo. Za početak uđete na Google, link će biti u deskripciji. Kucate download, raču 03z. Nađete ovo, bit će link u deskripciji kao što sam rekao. Download. Samo skinete. Kada skinete, ponovno uđete, vidite sad uđete gdje vam se nalazi, gdje je ta, ponovno uđete, ne radi, uđete i pisat će, ako želite drugu isto tako radite. Ovo je kratak video, nadam se da vam se svidio, pa vidimo se to sljedećeg puta, pozdrav!